Poštovani gledatelji, dobro večer. Četvrtak, 20 sati, vrijeme je za još jedan Press klub. More na izgled postoje različitih političkih tema koji preplavljuju danas Hrvatsku. Jako je teško u ovoj situaciji medijskog kaosa potpuno publici razjasniti. Preko 70% svih medija u inozemnim rukama, preko 50% medija u srbijanskim rukama i čini mi se da u tom medijskom kaosu puna i prava istina teško se probija do vas gledatelja, a sutra i birača. Stoga sam pozvao večeras u Press klub jednog svjedoka stvaranja Hrvatske države, profesora, politologa, analitičara, jedno vrijeme čak i političara, profesora Josipa Jurčevića. Poštovanje i dobro večer. Dobro večer vama i svim gledateljima. Čini se da gospodarska pitanja ipak dižu tlak publici najviše od svih mogućih političkih tema. Mislim na poskupljenje benzina, ali i ova druga poskupljenja koja kapilarno kreću, a još nisu ni ušla u puni zamah. Hrvatska se odlučila za jedan potez kakav nismo vidjeli od vremena Milke Planinc, kojih se sjeća. Dakle, na poskupljenje benzina vlada je donesla odluku da se praktički zabrani daljnje poskupljenje. Odluka je na 30 dana. Kako to da tako pametan potez nikom nije pao na pamet u kompletnoj Europskoj uniji? Pa taj potez nas podsjeća, kao što ste rekli, na vrijeme iz komunizma, kada zapravo po njihovoj službenoj doktrini i političkoj ekonomiji jednostavno nije postojalo tržište, nego je o svemu odlučivao režim. Tako da je taj jedan režimski potez i demonstracija moći, ali rekao bi da se s time, budući je to doneslo na mjesec dana, što zapravo bitno ne može utjecati uopće. Recimo, možda će na svjetskom tržištu nafta u međuvremenu pojeftiniti, pa onda zapravo ne omogućava se i sniženje ove cijene. Tako da je to kozmetički potez bez ikakvih nekakvih trajnijih političkih i drugačijih učinaka i rekao bi da ima ulogu prikrivanja cijelih ostalih političkih i drugih katastrofa sigurnosti koje se događaju oko Hrvatske i u Hrvatskoj. Tako da se na taj način pokušava potrošačima reći eto mi brinemo o vama, s time da je cijena već i onako astronomska, najskuplje plaćaju naši građani. Dakle, nije povučen potez koji je bio logičan u bilo kojoj državi koja bi uvažavala stanje u Hrvatskoj, dakle siromaštva, ojađenosti i slično, a to je da se one goleme trošarine, jer preko 60% strukture cijene ono koju plaćaju kupci goriva na benzinskim postajama, jesu državni nameti koji su astronomski u svakom pogledu. Što ako vlada ustraje na toj odluci? Mislim da može 3 mjeseca se ta odluka rastezati. Što ako Mađari na to reagiraju tako da obustave dostavu onih benzina kojima se ne smije poskupiti cijena? Hoće doći do nestašica ili se tu igra poker pa se blefira, čeka se ko će prvi izgubiti živce? Pa ne, rekao bih, priča o INA-i je inače zanimljiva. Dakle, kad bismo pokušali u ovom kaosu i neznanju Hrvatske govoriti o situaciji u Hrvatskoj ovih 30 godina ili o genezi svega što se događa u Hrvatskoj državi, tamo od sredine 60. godina, onda bismo zapravo najbolje mogli to pojasniti na slučaju INA-e, koja je već tamo objedinjavanjem 1964. godine postala zapravo najjača tvrtka ili poduzeće na prostoru bivše Jugoslavije. S time da je ona nije bila samo naftna, ona je bila zapravo držala cijelu petrokemijsku industriju sa više stotina tisuća proizvoda, kasnije ulagala u cijeli niz drugih djelatnosti od turizma i slično, tako da se na neki način moć režima i pojedinaca očitovala upravo na INA-i. Pa su je li zbog toga zapravo bio zločin prodati INA-u? Pa, to ima je notabene prodao Ivica Račan, dakle, povijesno budemo čisti. U 90. smo ušli, zato govorim, dakle, sa INA-om kao strateškom tvrtkom, jer primjerice i sin Josipa Broza i sin Mike Špiljka, koji je najmoćniji čovjek na prostoru Hrvatske u komunizmu, od rata do 90. godine, su bili zaposleni u INA-i i cijeli niz kriminalnih radnji i svega drugoga, poslovnih i kaznenih i suđenja u Njemačkoj i tako dalje, vezano je upravo za slučaj INA. Znači, ušli smo u 90. sa strateškom tvrtkom INA-om, koja je rastočena, opljačkana, razjedinjena, tako da su deseci milijardi kuna isisani iz INA-e na različite načine. I danas, ako bismo htjeli gledati strukturu moći pojedinaca ili klanova koji su nastali raspadom Jugoslavije u Hrvatskoj,
mogli bismo zapravo ući u INA-u i tamo bismo našli od političara, dakle iz bivšeg režima i prenos moći u Hrvatsku, dakle cijeli niz moćnih osoba iz jugoslavenskog razdoblja očitovao se u INA-i i nakon 90. godine. S time da je ona prodana na dakle, zagonetan kriminalan način, da se u konačnici ne zna vlasništvo koliko ono zapravo prodaje Mađarima prikrivena određena moćna skupina sa prostora bivše Jugoslavije, odnosno iz Republike Hrvatske nakon 90. godine. Tako da je priča oni zanimljiva obzirom na gorivo i njezin značaj, ali i sve druge vidove, dakle, klanovskih, pljačkaških, koruptivnih odnosa koji postoje i zapravo imaju moć u Hrvatskoj. Da, medijski se zapravo gura po tepih da je INA-u prodala vlada Ivice Račana, Slavko Linić, je bio jedan od ključnih igrača u toj priči i igri, ali ne samo on. Račanova vlada je prodala i 44% hrvatskog bankarskog sustava i o tome se zapravo ne zna ništa. Pa zapravo, prije 90. godine sve je bilo takozvano društveno vlasništvo koje je zapravo kontrolirala partija. I u događajima nakon 90. ulazak u takozvane kapitalističke ili građanske pluralne odnose, poanta je bila, dakle, da se cjelokupno bogatstvo, možemo reći nacionalno u Hrvatskoj, a i uopće u državama nastalim slomom komunizma, da se privatizira. I tu je najočitiji primjer zapravo koncentracije moći. Tako da su pojedini političari postali moćni poduzetnici iz komunizma, pojedini političari postali moćni gospodarstvenici, privatizatori nakon 90. godine. A niknuli su neki novi likovi opet pod njihovom ili kontrolom bivše strukture. Možda jedan primjer da je posljednji premijer, ajmo tako reći, ili predsjednik izvršnog vijeća, dakle vlade Socijalističke Republike Hrvatske, Antun Milović, postao jedna od najmoćnijih osoba na slavonsko-brodskom području. Dakle, on dobio je nakon 90. ili privatizirao takozvanu slavonsko-brodsku banku, dijelove industrije u Slavonskom Brodu i sve je to bila, dakle, jedna cijela struktura navezana na njega, uključujući opet obavještajce i slično. Prema tome, kad bismo ušli u genezu, dakle, imena, prezimena, Hrvatska nije prevelika, korijene takozvane elite, odnosno oligarhije klanovske koja vlada Hrvatskom nakon 90. godine, njihovo porijeklo trebamo tražiti, dakle, u kadrovima, strukturi jugoslavenskog komunizma. S time da kako idemo prema našem vremenu, sada su to već sinovi i unuci, ali opet i unutar toga postoji među njima sukob, tako da na neki način sve više isplivavaju ono, kako bismo rekli, medijski razumljivo, protuhrvatska, bilo orijunaška ili velikosrpska struktura, a sve više nestaju kadrovi koji su i u komunizmu eto zastupali nekakve hrvatske interese. Domobranske interese, da. Dobro, nedavno stigla informacija da je... To je možda još jedna rečenica isto bitna, a možda ćemo ta tema pa ćemo valjda i kasnije otvoriti. Dakle, opet je kriterij 1971. Dakle, Hrvatsko proljeće, gdje je i vrh Saveza komunista Hrvatske na čelu sa Savkom i Tripalom, jedna cijela struktura unutar partije, i to čak koja je bila u piramidi većinska, bila eliminirana i ta famozna protuhrvatska šutnja koja je nastupila. Tako da većina kadrova nije, dakle, iz razdoblja 70. ili proljećari koji su nastradali, zapravo pozicija moći imaju kadrovi koji su se upravo dizali nakon sloma Hrvatskog proljeća. Da stvar bude gore. Nedavno je objavljena informacija da je Visoki kazneni sud doveo u pitanje, zapravo srušio ključni dokaz vezan uz prodaju, odnosno aferu Agrokora, i cijeli predmet se sad pomalo vraća na početak. Pratili ste situaciju oko Agrokora od prvih dana, sjećam se i vaših tekstova vezanih uz Agrokor. Što je po vama meritum priče? Radi li se doista o elementarnoj pljačci ili se radi o nekoj obještajnoj političkoj operaciji? Pa evo, kad gledamo financijski, a pogotovo kad gledamo sigurnosti, obzirom na značenje prehrambene industrije, ne samo u smislu obične hrane ili prodaje i tako dalje, nego kad se radi o prehrambenoj industriji, ona ima ključno, strateško, sigurnosno značenje. Dakle, Agrokor je, sada ne ulazimo u detalje na koji način, dakle, kao povlaštena tvrtka i tako dalje, uspjela puno toga privatizirati u Hrvatskoj i isto tako uspjela je doći u posjed ili vlasništvo gotovo, rekli bismo, cjelokupne, ne cjelokupne, ali većinske prehrambene industrije na prostoru bivše Jugoslavije. S time da, dakle, nećemo ulaziti u detalje, ali
kad gledamo ukupnu vrijednost toga, dakle i u financijskom, novčanom smislu, a pogotovo u ovome strateškom smislu, što znači prehrambena industrija na sve druge načine, dakle, to je jedna od najvećih pljački ili najveća pljačka na prostoru bivše Jugoslavije, a i jedna od većih uopće u bivšem europskom postkomunističkom svijetu. To nije nekako moje ekskluzivno... Zašto govorite kategorički o pljačci? Pa zato što je, dakle, nama to predstavljeno u smislu ove medijske moći i cijele pozadine, dakle, korupcija podrazumijeva pravosuđe, politiku i medije, to su osnovne poluge da nalazimo u sve druge detalje. Dakle, kad se uopće pojavila ideja tog famoznog Lex Agrokora, tada su najistaknutiji pravnici, uključujući, kako kažu pravnici, najpoznatiju sveučilišnu profesoricu Jasnicu Garašić i cijeli niz drugih pravnika do tri ustavna suca koji su iznijeli mišljenje o tom Lex Agrokoru, koji pojednostavljeno, ali vrlo detaljno obrazloženo, dakle, kažu da je taj Lex Agrokor i sve što se s njime radilo protivan europskoj pravnoj stečevini, da je protivan hrvatskom ustavu i da je protivan cijelom nizu zakona u Republici Hrvatskoj koji se odnose na gospodarsko područje. To je njihovo, dakle, pravno službeno mišljenje koje se utopilo, dakle, onoj propagandi kako je to sukladno, ne znam, Parmolatu i sličnim nekim, zapravo uopće nije slično nekakvim slučajevima koji su se događali u Italiji i drugačije. Dakle, po tom mišljenju, dakle, to je dakle, čista pljačka, ako, dakle, stručnjaci kažu, jel, jedan sveučilišni profesor koji je trebao biti recenzent toga zakona, on je predložio, dakle, cijeli niz izmjena. Međutim, naravno, prošla je ona varijanta koja je misleći da ako mu plate honorar, da on to neće. Međutim, on je tada vrlo jasno rekao da zabranjuje, jel, da se njegovo ime dovodi u bilo kakvu vezu sa time zakonom. Dakle, toliko je to radikalno, jel, protivno europskoj pravnoj stečevini, protivno hrvatskom ustavu i protivno, dakle, cijelom nizu hrvatskih zakona. Dakle, to nije nekako moje mišljenje, to je mišljenje najuglednijih pravnih stručnjaka, jel, na području Republike Hrvatske, a posebno je zanimljivo makroekonomski koja je to šteta za Hrvatsku, gdje je ravnateljica Ekonomskog instituta u Zagrebu, doktorica Vizek, rekla da je to prava makroekonomska katastrofa za Hrvatsku. Što se očituje danas, jel, laganim tempom kuhane žabe, dakle, kad bismo usporedili cijene od prije 4 godine, jel, kad je krenula ta priča pa poljoprivrednih proizvoda, dakle, hrane u Hrvatskoj, mogli bismo vidjeti u kojoj smo katastrofi kad se radi o tome. Jel, preko Bor skupine koja pustoši ne samo kad se radi o slučaju Agrokor, ali on je najkarakterističniji i čak u ovom najzanimljivija su tri suca koja na kraju, jel, svaki je dao izdvojeno mišljenje, i to je zapravo ono što nas najviše treba u budućnosti zabrinjavati. Oni, jel, tamo tvrde da će ipak u nekoj pravnoj budućoj proceduri da će svi vlasnici, dakle, tu se ne radi samo o Ivici Todoriću, tu se radi barem od 15.000 takozvanih manjih dioničara koji su diskriminirani, su hrvatski državljani i hrvatske tvrtke, dok su vanjske tvrtke, to znači i slovenske, i srbijanske, da ne govorim prvenstvo naplate. Holandske, ne, one su, dakle, ne samo prvenstvo naplate, nego ovima je rečeno, a vi ste krivi što se sudjelovali u tome, otprilike. Jel? A ovim vanjskima je zbog straha od zaštite njihovih matičnih država, dakle, one su na neki način dobile sporazumnu odštetu i slično. Ali ono što je najstrašnije, dakle, tri ustavna suca predviđaju, kao i ovi drugi, ovi pravni stručnjaci, da će prije ili kasnije Todorić i ostali koji podnesu tužbe biti obeštećeni, to doslovno to tako piše, dakle, u tim mišljenjima, u redovitim sudskim procesima. A to opet znači za hrvatske građane da zapravo u naturi sva ta opljačkana imovina neće biti vraćena Todoriću i ostalima. Jel, to sam htio reći. Mislim da je nemoguće. Dakle, da se... Oni će biti obeštećeni u financijskom smislu, što će opet kroz porez plaćati hrvatski građani. Evo, to nam je dala ova sjajna vlada. Dakle, slažete se da s optimizmom Ivice Todorića da će mu se vratiti, odnosno on misli da će se vratiti Agrokor, ja mislim da je nemoguće. To je Fortenova, to su stranci kupili. Ne vidim šanse da ta imovina se njemu vrati, ali obeštećenje o kojem govorite... Iza toga stoji, ja mislim, prvenstveno, ne samo kad se radi o novčanom iznosu, dakle, ta prehrambena industrija u ovom kaosu koji uopće u jugoistočnoj Europi, a pogotovo na prostoru bivše Jugoslavije vlada, to će biti jedno od ključnih u budućim zaoštrenim sukobima koji se mogu predviđati, uključujući oružane sukobe. To će biti, imat će strateško značenje u smislu, dakle, sigurnosne destabilizacije, jer zapravo mi smo izgubili time i prehrambenu suverenost. S time da je sustav Agrokora, što je posebno zanimljivo, dakle, bio cjeloviti zatvoreni sustav od proizvodnje poljoprivredne hrane, dakle, do cijelog lanca distribucije, znademo da preko 1000 velikih ovih trgovina, jel,
za distribuciju. To znači bio je zatvoreni sustav koji je, dakle, ne imao samo moć u Hrvatskoj, nego moć na prostoru bivše Jugoslavije. Sada je to, dakle, time je kapitulirala ta prehrambena suverenost. Ali osim ovih financijskih posljedica, rekao bih da ona vjerovatno u nekim projekcijama budućim ucjenjivanja same Hrvatske, dakle, s time da ćemo biti gladni, a zna se što znači glad, jel? Dakle, bez, ne znam, pića možete preživjeti nekoliko dana, bez hrane nekoliko tjedana ili izdržljivije možda par mjeseci, ali ukoliko vas neko ucjenjuje s time da nećete imati šta jesti i piti, dakle, imate socijalni kaos, imate potpuno, dakle, sigurnosno rasulo i socijalni kaos. Dakle, sigurni se da se radilo o politici, a ne o ekonomiji, u priči o rušenju? Ne, mi praktično, osim formalno pravnih zakona i tako dalje, trgovačka društva, tržište i sve ostalo, dakle, mi smo još uvijek u toj debeloj jugokomunističkoj paradigmi i kad uđemo, dakle, u tu simbiozu moći, jel, koja je najjasniji izraz korupcija, dakle, vidite politiku, jel, medije, financije, dakle, i samu vlast. A pravosuđe je tu ključni čimbenik i duga je priča o tome da je praktično, rekao bih, infiltrirano hrvatsko pravosuđe još tamo 1987. od vojne prosrbijanske strukture, dovođeno na mjesta ministra, odnosno sekretara, kako se zvalo, u Socijalističkoj Republici Hrvatskoj, zloglasnog vojnog suca i istražitelja, što je bilo neuobičajeno u Jugoslaviji već 60. godina. Znalo se što je civilno, što je vojno, ali 87. godine, a 86. je došla Slobodan, odnosno 87. dolazi Milošević, 86. godinu dana prije je bio memorandum koji je, dakle, vrlo dobro, rekao bih, detaljno, tehnički osmislio cijelu priču, dakle, i tada se neobičajan potez vuče, jel da, ključne kadrove od 87. do 90. u hrvatsko pravosuđe postavlja zapravo neprijateljska vojna srbijanska struktura. I danas, jel, pravosuđe, kao što vidimo, je glavni kamen spoticanja u Hrvatskoj prema mišljenju svih dakle, relevantnih agencija i institucija čak Europske unije. Kad smo kod afera i gospodarskih afera, može li Andrej Plenković reći da ne osjeća potrebu ispričavati se za sve što je radio Ivo Sanader, pogotovo u kontekstu Fimi medije? Može li se to tako parcijalno gledati? Sviđa mi se Franjo Tuđman i činjenica da je stvorio Hrvatsku državu, pa sam Tuđmanovac i onda tu HDZ ovoga spominjem svaki dan, a ne sviđa mi se što je radio Ivo Sanader. Pa to je s jedne strane, dakle, ako blago kažemo, politička nekorektnost, ali vjerojatno izraz te političke ili psihološke strukture Plenkovića, dakle, koji je uveo potpunu diktaturu, kao što vidimo, idemo ka onom komunističkom idealu koji je čak napušten u Jugoslaviji 20 godina prije raspada, pa je bar fiktivno, bila su dva ili tri ili više kandidata, naravno svi iz partije, ali danas sve više idemo prema toj, dakle, diktaturi da se postavlja čovjeka kojeg centrala odredi ili koji je njoj poželjan. Ali to sad, evo, upravo su nedavno završili izbori u HDZ-u i kao što vidimo, po onom Staljinovom ko broji glasove, dakle, da je taj više manje prošao i pobjedio. Dakle, tako da neosjećanje potrebe, pa čak ove makar manipulativne, da se ispriča hrvatskim građanima, eto, za nešto u čemu, kako on kaže, nije osobno, iako je debelo sudjelovao kao član i pripadnik te strukture, dakle, je potpuno besmisleno obzirom na tu presudu. I mislim da bi svi drugi čelnici, bez obzira na u Hrvatskoj stranaka koje su isto tako vrlo problematične, bi našlo makar te nebahate snage, pa bi se barem formalno ispričalo i time dobilo nekakve političke poene. Ali to je već, mislim, povezano i sa njegovom psihološkom bahatom strukturom. Kako gledate na njegov osvrt na Most, na Domovinski pokret suverenisti, iako tamo nije bilo Domovinskog pokreta, mislim na ono famozno skupljanje u sabornici i takozvanu jedinstvenu oporbu? Pa izraz straha, jel? Dakle, prvenstveno izraz straha, jer bilo kakvo okupljanje po bilo kojoj osnovi, pa makar ona bila neprincipijelna i tako dalje, su nekakvi potezi gdje se može ta dominacija te, rekao bih, isto protupravne strukture. Sjetimo se da je Plenković osigurao tu početnu većinu na jednoj ne samo kriminalnoj djelatnosti, nego zapravo na rušenju demokracije temelja. Dakle, slučaj Saucha, gdje opet pravosuđe uspjelo arbitrirati, iako je sve bilo jasno. Dakle, da bi se kupio taj jedan glas koji je značio opstanak Plenkovića. Dakle, cijeli mandat mu nije sud
donio odluku oko onih dnevnica. Da, dakle, to je očito bilo, dakle, ne samo nekako, rekao bih, klasično kazneno djelo, nego, dakle, to je zapravo rušenje temeljnog, dakle, pluralizma i demokracije u Hrvatskoj, da iz protivničke stranke, čak u to vrijeme se znalo da je Saucha bio jedan mladi čovjek radikalno protuhadezeovski orijentiran, to znači na onaj ograničeni smisao, da je on bio šef kabineta tadašnjeg predsjednika vlade Zorana Milanovića, pa na tom svom ekstremizmu kontra HDZ-a ipak je, to su tadašnji mediji zabilježili, ali sve se to opet medijsko moći koruptivno, dakle cjelinom, zamaglilo na neki način. Jel, zapravo danas smo, što do tada nije bio slučaj u Hrvatskoj, da se tako otvoreno, dakle, trgovalo i kupovalo da biste dobili zapravo većinom koju možete vladati, uvoditi diktaturu i zapravo, kao što vidimo, razarati Hrvatsku u svakom pogledu. Ono skupljanje oporbe, takozvana jedinstvena oporba u kojoj, kažem, nije bilo Domovinskog pokreta, zapravo nas vraća na one početne matrice koje su se vidjeli odmah nakon izbora. To znači SDP, model Splita recimo. SDP možemo u tom slučaju Puljaka, ne možemo. Neovisne liste mahom lijeve i Most. Ovdje imamo sličan model, dakle Grmoju, Benčićku, Kekinku i tako dalje. Dakle, imamo SDP, možemo, lijeve neovisne liste i Most. Je li to sad jedna ocrtana, nacrtana, kulari tvrde u uredu predsjednika Milanovića, opcija koja bi trebala i koja po trenutnim rezultatima zapravo može osvojiti vlast, koja bi trebala srušiti HDZ? Pa u svakom slučaju interes, dakle možemo govoriti o ipak strukturi koja neprekidno vlada Hrvatskom, dakle tu su stranke samo klanovi jedno te iste strukture koja je protuhrvatska. S time da moć u HDZ-u sve više, kako idemo, od 90. godine praktično, a pogotovo nakon 95. nakon Luje ili sa silnim ubrzanjem nakon 2000. godine sa cijelim nizom državnih udara, ukidajući županijski dom, dakle dvodomnost, što se smatra temeljem demokracije, da ne govorimo sve ostale odluke koje su bile donušene, s time da zapravo da se sve više gubi na neki način prepoznatljivost HDZ-a, onoga koji, kako oni sami kažu za sebe, stvorio Hrvatsku državu. Jer zaista u HDZ je velika većina članova participirala na neki način u piramidi moći od 90. godine, ali kasnije ide eliminacija svih onih koji su se pokazali da zastupaju hrvatske interese, da imaju razvijenu socijalnu i nacionalnu svijest, bez obzira da li su oni bili iz bivšeg sustava ili ne. Tako da postupak čišćenja od HDZ-a možemo pratiti od 1991. godine, recimo kad je eliminiran Zvone Marković koji je bio čelnik kluba zastupnika HDZ-a u Saboru. Jedan čestiti je Hrvat, politički zatvorenik. Dakle, u tim igrama unutar HDZ-a on je tada bio eliminiran. Tada je bilo planirano da se eliminira i gospodin Šeks, koji je na neki način Zvone Marković je predstavljao Južnu Hrvatsku, a Šeks Sjevernu Hrvatsku. Međutim, Šeks je u svojoj knjizi opisao detalje, čak je citirao zapisnike sa tih sjednica dramatičnih HDZ-a iz 1991. godine, na koji spretan način se uspio održati u sedlu. Mm-hmm. Prema tome, dakle, raslojavanje u HDZ-u i eliminaciju svih onih koji ajmo reći, žele u socijalnom, nacionalnom smislu dobro Hrvatskoj, možemo pratiti od 90. godine. S time da je sada zapravo potrebno tražiti još one koji su ostali u HDZ-u, a koji zastupaju, kako se popularno kaže, Tuđmanov, znači državotvorni, socijalno i nacionalno odgovorni HDZ. Kako gledate na poziciju Domovinskog pokreta? Nije ga bilo u toj jedinstvenoj oporbi, jedini je glasao protiv Dobronića. Pokušava se nekako izolirati, ne može sa ovim HDZ-om koji sjedi u krilu Miloradu Pupovcu, ne može ni sa Možemo i Benčićkom jer je to protuprirodni blud. Pokušava igrati neku igru, pitanje koliko mediji to objašnjavaju i koliko publika razumije. Pa ja sam više puta pisao o Domovinskom pokretu i pogotovo tu zanimljivost da je on bio na meti praktično svih. To se pogotovo vidilo na lokalnim izborima gdje čak u Zagrebu kao i metropoli, ali i simbolu nekakvih perspektiva političkih, proskribiran i napadan Domovinski pokret, iako je ušao u finale kao jedna stranka koja dugo nije trajala.
I ključno je bilo to, i nadalje će biti ključno, što je Domovinski pokret do svih, ajmo to tako reći, novih opcija koje su se pojavljivale izvan tog monolita, možemo reći, rastijepljenog monolita na HDZ i SDP, koji su jedini imali tu strukturiranu piramidu bez koje ne možete vršiti promjene, pa se neprekidno, od 90. možemo pratiti da je HSLS imao neku strukturu, pa je nestao, pa onda HSP, pa Lesar, pa ovaj Most i tako dalje, da ne govorimo sve druge koji su nastali, međutim nitko od njih nije pokazivao namjeru graditi upravo temeljito tu piramidu, jel, stranačku i drugu organizacijsku, bez koje se zapravo ne mogu izvesti nikakve promjene, nikakve ozbiljnije promjene u Hrvatskoj. Odmah je prepoznato u Domovinskom pokretu da imaju te ozbiljne namjere i vrlo brzo su postali dakle medijska meta. Stranka opasnih glavna, namjera. Da, na neki način stranka opasnih namjera. I tu vidim perspektivu, jel, Domovinskog pokreta obzirom na krizu iz koje je teško izaći. Ona je zahvatila tako veliku inerciju da klanovi, dakle, bilo stranački ili već unutar stranački gledaju samo sebe, do toga da čak istaknuti pojedinci zapravo računaju gdje sam ja tu, jel, pa znademo iz ministarstva već zadnjih 5-6 godina da kad neko dođe na mjesto državnog tajnika, pomoćnika, ministra, prvo gleda gdje sam tu ja kad uđe. Dakle, čak se više ne gleda nekakav širi klanovski krug, nego se gleda svoj osobni interes i iza toga onda vrlo pogodne su takve osobe, a danas to nije problem. Dakle, praćene, snimane, pa ih se ucijenjuje, što možemo vidjeti po cijelom nizu afera, procesa koji se otvaraju, pa se onda utišaju. Dakle, u tom smislu, dakle, otvara se veliki prostor Domovinskom pokretu da odigra ulogu HDZ-a, to je sjajno formulirao gospodin Penava na saboru na kojem je izabran, dakle, zapravo simbolički, dakle, ono što je bio HDZ 90. 91. to bi zapravo trebao i mogao biti, i očito je da takva strategija, dakle, Domovinski pokret, iako bude išao u tom smislu, može očekivati cijeli niz minskih polja, jer to je zapravo jedini način, rad, koji bi se mogao očitovati za 3 godine kada počinje jedna serija izbora u roku godinu dana. Svi će izbori biti to, znači od europskih pa preko parlamentarnih, predsjedničkih do lokalnih. 3 godine je dovoljno vremena u jednoj, nažalost, maloj i malobrojnoj Hrvatskoj. A opet ako uspoređujemo, kad gledamo, HDZ je u pola godine prije izbora 90-ih uspio u puno dramatičnijim okolnostima formirati strukturu, dakle, kao pokret, dakle, ne gledajući ko je lijevo, ko je desno, nego gledajući osnovne kriterije ko zapravo svome matičnom hrvatskom društvu, jel bio on lijevi, desni, gornji ili donji itd. To su, dakle, nebitne stvari u ovoj krizi u kojoj se nalazimo. Tako da očekujemo, jel, da će Domovinski pokret nastaviti raditi taj posao, jel, da će okupljati u najširem smislu, dakle, za spas hrvatske budućnosti, i zapravo 2021. Zapravo jednaka je po cijelom nizu, dakle, situacija, ali i mogućnosti 1991. O tome ćemo u nastavku emisije, pogotovo o medijima koji tu igraju dijaboličnu ulogu, nakon kratkih reklama. Budimo odgovorni, poštujmo pravilo udaljenosti od 2 metra. Zaštitimo sebe i druge. Pevex te poziva u 26 prodajnih centara gdje možeš kupovati do 36 rata bez kamate i naknade. Iskoristi dodatne pogodnosti uz karticu Pevex kluba vjernosti. Jer tako lako je uštedjeti. Pevex. Evo nas natrag. Cijelu bi ovu priču o kojoj govorimo trebali zapravo osvijetliti mediji. To bi bilo logično. Međutim, situacija u hrvatskim medijima prelazi svaku granicu normalnosti, da tako kažem. Preko 50% medija je u srbijanskim rukama, preko 75% medija je u inozemnim rukama. Ja ne znam da li je u bilo kojoj drugoj državi se dogodilo da praktički jučer nakon agresije, bez obzira što je rat završio pred 25 godina, susjedna zemlja koja je dan danas pokazuje aspiracije od izjave ministra obrane, nota bene, ni manje ni više, prema Hrvatskoj, da se mirno gleda kako kupuju medije koji su u miru ono što su topovi haubice u ratu. 50% medija, Večernji list, 24 sata, N1, Nova TV, sve je to u srbijanskim rukama, čitav niz portala i ne zna se koji su sve kupljeni od strane srbijanskih tajkuna.
Je li to normalna situacija, da se to sve skupa tako normalno šuteći prati? To nije normalna situacija ni kad se radi o najprijateljskim zemljama. Znade se, dakle, ta specijalno ratovska, ajmo to tako reći, definicija. Znači, ono doslovno što je oružje u ratu, to su mediji u miru. Prema tome, oni su najučinkovitije operabilno sredstvo s kojim se može... Ljevičari bi vam rekli da u tržištu se kapital nema, ima i prezime. To je obično njihov odgovor, ne? Ne, kapital kao i takozvana neovisnost, dakle, što je apsurdno da ne ulazimo sad u antropološke i druga obilježja, dakle, što to znači biti neovisan, dakle, u nekom vakumu i tako dalje. Prema tome, kad se uđe samo malo ispod površine, vidi se da puno toga što se predstavlja neovisno, tržišno i tako dalje, ne samo kad se radi o medijima, kad se radi o gospodarstvu, dakle, ima svoju duboku, duboku genezu. Što je ta geneza više razvojna, to znači da zaista dopuštate tu socijalnu ili kapitalnu dinamiku koja naravno da se time postaje uspješniji. Pogotovo u globalnim uvjetima možemo reći da se jedna bivša kolonija što su bile SAD, dakle u stotinja godina uzdigla do najveće svjetske moći jer je najviše dopustala upravo tu socijalnu, financijsku, kadrovsku i drugu dinamiku usisavajući i radnu snagu, a onda i zadnjih 50 godina svu pamet svijeta uključujući iz Europske unije. U Hrvatskoj, nažalost, Hrvatska je, dakle, i nakon 90. godine, iako smo dobili državu, nismo dobili hrvatsku vlast u onom socijalnom i nacionalnom smislu. To znači da većina institucija služi za kolonizaciju Hrvatske. Odatle sve ove teme, dakle, od banaka do Hrvatske narodne banke, za koju mi je u jednom društvu gdje je bilo više ozbiljnih ljudi, mislim da je bio prvi guverner, pokojni gospodin Jurković, dakle, tvrdio da HNB nikada, dakle, od 90. Pa nadalje nije bio Hrvatska narodna banka. Danas je to potpuno jasno. Tako i druge, dakle, institucije, koje bi od političke vlasti do svega ostaloga, što je bitno, dakle, HRT-a i tako dalje, dakle, nije u funkciji hrvatskog društva. A ovo je prvi put da se događa s medijima, ovo da ovako masovno srbijanska strana kupuje. Ne, bolje reći kad se radi ne samo o medijima, kad gledate isto ono što je neprocjenjivo, dragocjeno i čemu se multiplicira vrijednost i zna se da zapravo investicija u zemljišta, dakle, koje se ne može umnožiti, dakle, jedina vrijednost u svijetu općenito je, dakle, površina kugle zemaljske, dakle, koja je zadana, sve drugo možete iz zgrade i ne znam što sve možete proizvoditi i multiplicirati. Dakle, tako da je najsigurnija investicija upravo to. Dakle, ne samo da srbijanski kapital kupuje medije koji su iznimno važno oružje, nego kao što vidimo i poljoprivredno zemljište i puno toga. Rekao bih da taj proces nije započeo nedavno, nego je on postao vidljiv jer struktura te srbijanske moći u Hrvatskoj je toliko očita na tom, dakle, političkoj razini da, dakle, stranka koju je osnovao ratni zločinac Goran Hadžić danas je na vlasti u koaliciji sa strankom koja je stvorila i branila, kako se to pojednostavljeno kaže, hrvatsku državu. To zapravo govori koliko su institucije u Hrvatskoj u funkciji velikosrbijanske moći i koliko su ti kadrovi protuhrvatski, dakle, bilo da se radi o etničkim ili, dakle, nebitni su tu nekakve referencije, da li je neko Hrvat etnički, da li je vjernik, da li je nevjernik, da li je ovakav, onakav. Dakle, bitno je da bude u funkciji kolonizacije Hrvatske. Tako da sada, obzirom na tu moć koju velikosrbijanska struktura ima u Hrvatskoj, neke stvari postaju transparentnije i otvorenije. Ne samo kad se radi o medijima, nego se radi o filmskoj industriji, kad se radi o kulturi, kad se radi o cijeloj znanstvenoj produkciji, onoj koju kontroliraju institucije, dakle, tu možemo vidjeti protuhrvatske djelatnosti. Kad se radi o kulturi, ja vrlo često spominjem 2015. što je bilo najvidljivije po dokumentarnom filmu 15 minuta masakr u Dvoru. Ko se njega više sjeća, koga je financirao, branio i tako dalje. Dakle, jedna cijela struktura u sustavu kulture u Hrvatskoj. Kad gledamo likove koji su imali moć u kulturi, to su sve bivši kadrovi naslijeđeni iz jugokomunizma, koji su se obogatili, spomenut ću samo dva imena, jedno u HDZ-u, drugo u gradu Zagrebu. Dakle, Božo Biškupić koji je bio glavni financijaš u vrijeme komunizma, silno se obogatio nakon 90. godine i većina njegovih kadrova je ostala u Ministarstvu kulture. Kad se radi o Zagrebu, dakle, gospodin Ljuština, 50-60 godina gospodari sa tom kulturom i da ne govorimo o Brijunima, Radi Šerbeđi, izdavaštvu, filmskoj produkciji itd. Ili kad uđemo u znanost, pogledajte, dakle, što dominira od ovog serijala nesretnog na HRT-u do od takozvano NDH, dakle, vraćamo se
i zamagljujemo neke stvari. Kako gledate na taj serijal, da se vratimo kratko na njega? Pa sve više manje rečeno, barem u rubnim medijima, da ne ponavljamo. Dakle, radi se o izrazito nestručnom, neobjektivnom prikazivanju, tumačenju. Dakle, kad pogledate osobe koje se pojavljuju u filmu kao znanstvenici i onda odete na internet, nije problem vidjeti njihove životopise, jasno je, dakle, da je to sve skupa nekakva orjunaška ili velikosrbijanska struktura koja je našla zajednički interes u kolonizaciji Hrvatske. Kad uđete u imena, dakle, gospodin Klasić je bliski rođak Špiljkove supruge. Po toj osnovi su se, dakle, nekakvoj temeljnoj gradile karijere. Ili kad uđete u biznis, isto tako, kad, dakle, nemoguće je prepoznat čovjeka od 40 ili 50 godina danas u Hrvatskoj, jer on nema korijene, osim djetinjstva u komunizmu. Ali kad pogledate ko su očevi, djedevi, onda vidite da je to vrlo čvrsta, dakle, protuhrvatska struktura. Nevezano, da li je ona velikosrbijanska, orjunaška, ali u svakom slučaju, dakle, u Hrvatskoj institucije su okupirane sa velikosrbijanskom strukturom. I ako uđete u bilo što se događa u Hrvatskoj, recimo sa otocima, prodaja otoka, nekretnina i svega ostaloga, dakle, desetljećima unazad možemo vidjeti da su to ti likovi nisu bili vidljivi, jer danas postaju vidljivi jer imaju toliku institucijsku moć da se mogu transparentno predstavljati. Pad austrijskog premijera Kurca otvorio je temu financiranja medija u Hrvatskoj, odnosno financiranja Agencija za istraživanje tržišta. O tom financiranju se ne zna puno, ali se zna da su njihovi rezultati redovito suspektni. Što vidimo kad se događaju izbori, pa u pravilu ne pogode te rezultate. Ali sad su izašli podaci o financiranju od strane hrvatske vlade raznih medija po raznim osnovama. Često se radi, naravno, o reklamama. Za nekoliko godina, mislim za 4 godine, Nova TV je od vlade, dakle od države, dobila 18 milijuna kuna. RTL 14 milijuna kuna. Kad to stavite na godišnju razinu, to je mjesečno 50.000 eura. Dakle, vlada im praktički plaća hladni pogon. Sve ovo drugo što dolazi, evidentno je profit, da ne velim ekstra profit. Dakle, ima li kraja perverziji u Hrvatskoj? Nema kraja. Dokle god hrvatski građani, ja to volim misliti, to je zakon što se zaboravlja. Kad kažemo, bolje reći možda stanovnici Hrvatske, svima je razumljiv, kad kažete građani, odmah se daju neke opet pogrešne komunističke konotacije, jer je kao taj termin zapravo jednako državljani ili stanovnici Hrvatske. Volja stanovnika Hrvatske najbolje izražena 19. svibnja 1991. u referendumu, kad je bilo iznimno opasno, da sad ne ulazimo, mislim da se većina može barem osnovno osjetiti koliko je tada Hrvatska bila ugrožena, koliko je bilo poruka iz cijelog svijeta, od najmoćnijih država, UN-a, Europske zajednice, današnje Europske unije, da nema teorije da se može raspasti Jugoslavija koja praktično tada ne postoji. A već godinu dana skoro traje, dakle, od kolovoza 90. traje okupacija dijela hrvatskog teritorija, takozvana puzajuća. Tada se događa referendum na koji je izišlo rekordnih 85% ljudi, dakle, glasača u Hrvatskoj, i čak njih 94,17 je glasovalo za samostalnu, dakle, suverenu, kratko rečeno, Hrvatsku, da budemo svoji na svome. Taj izraz volje najbolje govori koji je omjer bio tada volje da budemo suvereni, kratko rečeno, da budemo svoji na svome, ili da ne ponavljamo sve te više stoljetne fraze koje su postale u Hrvatskoj. Ako nemate, dakle, vlast koju plaćate, ona radi za susjednu državu ili neke druge države, dakle, to je katastrofa. Kao da osnujete neku tvrtku i zaposlite upravu, a ona radi za susjednu tvrtku. Dakle, to je nužna propast i katastrofa. Prema tome, tada se mogao iščitati taj omjer volje hrvatskih građana. Ta volja je na razne načine rušena kroz, upravo najviše kroz institucije u Hrvatskoj, s time da su mediji naravno bili glavno operativno sredstvo, uključujući sve ove agencije, dakle, koje na dramatično nestručan način istražuju javno mnijenje. Kako bi reagirala neka druga država, suverena u punom smislu riječi, da je susjedna država kupi većinu medija i na ovaj način se infiltrira u... To se ne bi moglo u nijednoj državi dogoditi osim u koloniziranoj, dakle, infiltriranoj Hrvatskoj. I to je odavno, dakle, prije 90. Danas je to arhivski jasno kad se uđe u sigurnosne službe, njihove dokumente koji su danas dostupni, potpuno jasno da je već tada kadrovska struktura u Hrvatskoj, uključujući partiju, bila infiltrirana od velikosrbijanske strukture, odnosno od takozvanog KOS-a, od vojne službe. Naveo sam tog zloglasnog suca, istaknutog tužitelja vojnog,
Fumića i njegovu, čak sam u jednoj knjizi objavio njegove karakteristike vojne tada i tako dalje, gdje ga se instalira, jer upravo je pravosuđe, zapravo to je cijeli upravljački sustav koji postoji. Tu su na čvorišna mjesta ugrađeni kadrovi, pogotovo i pravosudni, da ne govorim druge, i sad oni izlaze ili njihovi potomci potpuno transparentno na površinu, jel? Gdje se fingira nekako tržište. Dobro se zna da, recimo, hrvatski iseljenici, ja ih znam osobno, više 190 koji su bili iznimno bogatili, neki su sa doslovno kuferom novaca, maraka ili dolara dolazili da ulože u Hrvatsku. To je bilo onemogućeno, a takozvani menadžerski krediti, o kojima se još 95. Jel, i pisalo medijski, dakle, oko 17.000 kredita menadžerskih, ali to ne 17.000 ljudi, nego neki su dobili više stotina kredita, bez ikakvog pokrića, dakle, oni su kupovali nekretnine i sve ono što je vrijedno u Hrvatskoj, a zdravi kapital bilo strani, jel, ili pogotovo hrvatskih iseljenika, dakle, koji imaju tu domoljubnu, socijalnu, patriotsku dimenziju, nije mogao ništa kupiti. Jel, taj proces nastaje do danas. Dakle, zapravo, sad plaćamo taj ceh. Ne? Kad se radi o investicijama, dakle, kad bi bilo tržište u sve ove uvjete ograničenja, jel, i podzemne igre, kad bi bilo donekle slobodno tržište za investiranje u Hrvatskoj, iseljena Hrvatska je prebogata, jel, osim dakle nekakvog naravno i zakona profita, interesa materijalnih, financijskih koje ima, ona ima i tu naglašenu domoljubnu dimenziju i o tome ništa ne slušamo, o uspjesima bogatih Hrvata ili potomaka Hrvata koji imaju tu hrvatsku emociju. Rade cijeli niz filmova u SAD-u, dobivaju nagrade, ali budući su to blajburške teme, domovinski rat, sve je pozitivno za Hrvatsku i njenu suverenost. Dakle, toga svega nema. Prema tome, govoriti o tržištu u Hrvatskoj, a pogotovo u medijima, dakle, ovdje su mediji doslovno oružje za kolonizaciju Hrvatske. I sada to postaje vidljivo. Zašto? Jer to je dosta teško promijeniti, jer je to na neki način čak i transparentno. Ali rekao bih, kad se uđe opet i u TV Novu i da ne govorimo neke druge medije, može se vidjeti te prikrivene vlasnike. I u Hrvatskoj, pod njemačkom uzoru, su legalna i legitimna takozvana tajna trgovačka društva, gdje se ne zna tko je pravi vlasnik. Dakle, jedan je fiktivan i upisan i možete ga danas preko interneta, imate pravo uvida, dakle, kao neke porezne oaze, Kajmanski otoci. Da, ali neprirodno jedino to da vlada financira upravo te vlasnike, upravo takvih medija koji se ponašaju upravo ovako kako ste malo pravili. Vlada je sada otvorena u funkciji velikosrbijanskih, odnosno protuhrvatskih, bolje reći, to je kombinacija, dakle, određenih međunarodnih, geostrateških, tradicionalnih interesa moćnih država, asocijacija, dakle, u sukobu, ono što simbolizira SAD i da. Rusija, Kina i tako dalje, sve je to nazočno u Hrvatskoj, samo nema u toj utakmici predstavnika koji zastupaju hrvatsko društvo i hrvatsku državu. A tragedija je što mi plaćamo te institucije zapravo koje vode taj veleizdajnički, odnosno kolonizatorski proces. I o tome postoje bezbroj, dakle, iskaza ljudi i sustava koji su eliminirani. Sjetimo se gospodina Sabljaka ili nekih koji su prijavili korupciju i štitili interes hrvatske države. Dakle, nagrabusili su, ne govorimo o gospođi Vesni Balenović koja je dakle, dobila presudu Europskog suda i tako dalje, ne govorimo o pukovniku Kakariću kojem je priječeno ubojstvom ili Marku Francičkoviću koji je zatvoren u ludnicu i kljukanje sa tabletama i tako dalje. Dakle, imamo toliko dokaza i slučajeva, međutim, jel, kako mediji uspijevaju manipulirati, to znači nametati neprekidno nove teme, da se nijednom ozbiljnom temom ne možete baviti, a pogotovo koriste, jel, vrlo razrađene znanstvene mehanizme, znači takozvana promjena fokusa, jel, da zapravo na neku estradnu banalnost stavite fokus, a onda zanemarite sve ove gospodarske, političke, sigurnosne katastrofe koje se događaju. Vidio sam nedavno jednu najavu. Najavljeno je da Republika Srpska gradi iznad Dubrovnika, dakle u Trebinju, a baš na poziciji iznad Dubrovnika, aerodrom. Po informacijama koje su dostupne, taj će aerodrom imati veću uzletno sletnu pistu od zagrebačkog, čak i od beogradskog. Sad opet, ko je lud u tom filmu? Niko nije reagirao na to. Dakle, Dubrovnik, kao što svi znamo, ima aerodrom. Koju funkciju može imati aerodrom iznad Dubrovnika? Ja ne vidim neke civilne funkcije. Ne bih htio crtati vraga na zidu, ali taj aerodrom više ima vojnu funkciju nego li civilnu. Da se to dogodi Izraelu, ja mislim da aerodrom bi bio sravnjen sa zemljom, sa prvom lopatom koja bi bila zabodena. Ovdje to ne pridaje niko tome nikakvu pažnju, o tome se uopće ne govori, niti se prepoznaje da to sigurno s turizmom nema nikakve veze.
Pa evo, kad smo na ovom prošlom pitanju što ste postavili, dakle, šta bi netko, jel, da se to dogodi sa medijima u nekoj državi? Dakle, to se ne može dogoditi. Da Arapi kupe, recimo, izraelske medije. Dakle, to se jednostavno ne može dogoditi. Čak budući, jel, nekakve susjedne, pa čak i prijateljske zemlje znaju da se to ne može dogoditi, da nema teorije da će se dogoditi, jel, ne pokušavaju to napraviti. Jel. Jedino se to događa, nažalost, u Hrvatskoj. Uključujući, jel, puno toga što se događa u ovom smislu, dakle, kaže, ma dobro, to nije važno. Eto, oni grade u Trebinju takvu zračnu luku koja nema nikakvo komercijalno opravdanje, dakle, koja je veća od Zagrebačke i tako dalje. Dakle, očigledno je da je to investicija koja je iznimno značajna, dakle, puno novaca je uloženo u to, dakle, to nije uloženo bez rezona. Jel? To je uloženo u nekakav plan, a kao što znademo isto tako, dakle, da velikosrbijanski projekt živi barem tamo od sredine 19. stoljeća, da ne idemo u genezu ranije, bez obzira na promjene, je li država bila kraljevina tada ili prije Prvog svjetskog rata, je bila prva, druga Jugoslavija ili danas, jer zapravo ciljevi su ostali isti. To znači njihove institucije koje se ne smije podcjenjivati, jel, pogotovo nakon Miloševića od doba da nemo ranije, koje su potpuno očišćene, jel, u Srbiji cijeli niz čestitih ljudi u institucijama, dakle, u kulturi, znanosti, nema nikakve šanse, dakle, da se pojavi čak u medijima, nego je zapravo velikosrbijanski projekt i dalje cjelovit projekt, dakle, kako u Srbiji, Crnoj Gori, BiH, pogotovo u Republici Srpskoj. I to znači kad Republika Srpska ulaže u jedan, dakle, tako kapitalni infrastrukturni objekt kao što je zračna luka tih dimenzija gdje nema teorije da to može biti komercijalno isplativo, znači to se ulaže u nekakve strateške, to znači prvenstveno vojne interese. Nažalost, jel, povijest nas uči da je rat na neki način, kogod kaže da neće biti rata, jel, neobjektivan, ajmo biti blagi, jer sva iskustva nas uče, a pogotovo na prostoru jugoistočne Europe, da je teško pronaći nekoliko desetljeća da se nije dogodio oružani sukob. Jel? Tako da, obzirom na sve što se događa na svjetskoj globalnoj razini i kriza koja se događa, dakle, na Kosovu, Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini i sukob velikih sila, kao što vidimo, dakle, puno je nestabilnije nego krajem 80-ih ili početkom 90-ih godina. Srbi zapravo traže pogodan trenutak za udariti. Trenutak u kojem je NATO oslabio, a sad je NATO slabije nego li ikada. Trenutak u kojem je Rusija u prvom planu, sad je jača nego ikada. Tu negdje se zapravo traži idealan tajming, zar ne? Ne. Dakle, investira se u jedan kapitalni sigurnosni objekt gdje se sigurno zna da će doći prije ili kasnije do oružanog sukoba, jer velikosrbijanski projekt ne podrazumijeva nekakve, ajmo reći, suvremene kolonizatorske metode koje su soft, dakle, neprimjetne. I većina, jel, ajmo reći, uljuđenog civiliziranog svijeta nakon Drugog svjetskog rata teži se stavlja na kulturu, medije, financije, ili preko toga kapilarno, lagano, mekano ulozi, jel, radi razne asimilacije i slično. Jel, dakle, soft te mekane metode. Međutim, kod njih još uvijek se igra na tu kartu, dakle, radikalizma, brzine, jel, tako da je srbijanska oružana agresija Miloševićeva bila zapravo zastarjela obzirom na ono što se događa u svijetu. Dakle, išla je na etničko čišćenje, razaranje civilnih, promjenu, dakle, razaranja kulturnog identiteta, urbanih prostora, kulturnih prostora, da se ne bi, dakle, da se poništi taj povijesni identitet. Dakle, ta metoda se još nije promijenila, tako da tu investiciju, i kao što vidimo retoriku Dodika, jel, koji na neki način ide korak dalje, jel, kao što Šešelj ide dva koraka dalje pa da bi Vučić ispao umjeren i slično. Dakle, to je sve poznata specijalna ratovska strategija koju kreiraju, dakle, osobe obrazovane kao filozofi, scenski umjetnici, jel, Bokan, jel, ratni zločinac, dakle, kad ga slušate, jel, i što on govori, dakle, on je, dakle, doktor filozofije, kazališne umjetnosti, to je sve predstava za one koji nisu upućeni, on izgleda vrlo uvjerljivo. Prema tome, radi se o multiinstitucijskom projektu iza kojeg stoji vrlo uspješna obrazovana srbijanska pamet i njihove institucije koje kreiraju projekte, i onda sve institucije u tom smislu, dakle, rade projekcije i investiraju u oružje, dakle, u Trebinjsku zračnu luku, dakle, skaute koje obučavaju Vojvodini blizu granice sa Hrvatskom, da ne govorim sve što se događa, dakle, preko ove velikosrbijanske strukture, dakle, u Hrvatskoj, koju simbolizira Pupovac, Stanimirović i slično. Porfirije, naravno. Da, i Porfirije, naravno, kao Srpska pravoslavna crkva, to je posebna tema, jel, dakle, glavni instrument velikosrbijanske agresivnosti, jer u ime ljudskih prava, civilizacije, otvorenosti granica za religijsko djelovanje, jel, a da ne govorim koliko je to protivno standardu autokefalnosti pravoslavlja, jel, svaka država, dakle, ima
svoju pravoslavnu crkvu, koliko je tu problema, dakle, u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gore, Gori Makedoniji. Jer za razliku, dakle, od sada ipak postoje neke države granice, pa je puno teže da nekakva, recimo, srbijanska policija kao u Jugoslaviji dođe u Hrvatsku i tako dalje, ali preko crkve, dakle, idu te sve moguće specijalno ratovske operacije. Još jednu sam stvar htio da prokomentiramo, to je ona operacija vezana uz migrante i snimke koje su završili. Zanimljivo na svim televizijama, policajce koji su suspendirani. Vidio sam da ste o tome pisali i govorili. Što se po vama dogodilo? Je li ta snimka autentična? Je li izmišljena? Vidjeli smo da su najgorljiviji bili gospođa Benčić i gospodin Bosanac. Evidentno je da su nevladine udruge tu odigrale fantastičnu ulogu. Financirane su izvana iz istog fonda zapravo. Što se dogodilo? Pa, dakle, problem migranata na razini protivljenja Hrvatskoj i ostvarivanja kolonijalnih interesa, dakle, nekih država članica Europske unije može se pratiti u Europskom parlamentu, o čemu ima premalo vijesti, tu i tamo se pojavi u Hrvatskoj, ali povremeno se pojave ovakve afere koje su naravno iza koje stoje politički i razni drugačiji obavještajni interesi. Dakle, neki mediji kod nas su objavili, dakle, da je to čak režirano, to znači da nije snimano na hrvatskoj granici, što je također moguće li biti taj prvi udar. Ako se za dva mjeseca pokaže da to nije bilo tako, dakle, to je sekundarna vijest, zna se što znači prva vijest u specijalnom ratu. Tako da, vratimo se onome što je najvažnije. To znači, Hrvatska ima sigurnosne službe koje su zapravo službe državne nesigurnosti. I o tome sam napisao već prije 10-15 godina. Danas je to došlo do katastrofalne razine. Dakle, nezamislivo je da se u jednoj državi, čak da je to sve realno se dogodilo, da neko može doći u granično područje koje je posebno, dakle, glede i upotrebe oružja i svega zaštita granice, zna se što je to. Ali vlast je dala dozvolu da se monitoring gradi na tom dijelu? Da stvar bude perverznija, ne? Ne, pa a to opet sad govori o hrvatskoj vlasti. Ali da sigurnosne službe, dakle, to nisu registrirale, to je, dakle, na neki način za ostavku, dakle, čelnih ljudi, ne samo čelne osobe, koja je inače strani državljanin, što je isto zanimljivo, kao i prethodna, što je isto presedan uopće u svjetskoj, čak kolonijalnoj povijesti, nađe se neki eto domaći koji bar nije strani državljanin da vam bude šef službi ili isto tako šef kabineta najmoćnije osobe gospodina Plenkovića, također je francuski državljanin, dakle, strani državljanin. Prema tome, dakle, ja bih to prvo adresirao na tu sigurnost u razinu. Dakle, to se jednostavno ne može dogoditi. Pogotovo jer... Ne može se dogoditi što? Da ne vladine udruge prate postupanje policije ili što? Ne, da one dođu i da to snimaju, da sigurnosne službe to ne znaju. I recimo da se zaista tako ponaša policija, da ih ne upozore, sad će vam doći ti. Dakle, to je standard nekakav iz onih trećerazrednih filmova, a u realnosti ne govorimo. Ali to govori o krizi, dakle, upravljanja Hrvatskom, gdje sve što je protiv Hrvatske, to ima prolaz. Tako da problem sa opće neslaženjem Hrvatske sa migrantima, pogledajmo Mađarsku, pogledajmo Sloveniju, da ne idemo dalje, što znači štititi nacionalni interes. S time da je tu u neku dijaboličnu ulogu stavljena Hrvatska, obzirom na ovaj Schengen i sve što se priča, dakle, s jedne strane traži se od Hrvatske i hrvatske policije da čuvaju tu nevjerovatno, dakle, nemoguću granicu, dakle, između Hrvatske i BH, jer je to jedan prostor, dakle, i konfiguracija i dužina granice, da se štiti Europa i tako dalje, a zna se inače što probajte ući, ne znam, u Švicarsku ili negdje, ili probajte ući u SAD, dakle, ako budete bježali, upucat će vas, mislim, da budemo doslovno jasni. Ovdje se pojavljuju, dakle, snimke koje su, dakle, još upitno, je li režirano, nije režirano, ali u svakom slučaju se može vidjeti iz reakcije uglednih saborskih zastupnika da su oni to, dakle, dočekali pripremljeno i oni su dio te, rekao bih, protuhrvatske predstave što uopće nije, dakle, što je jasno kad se opet uđe u njihove životopise i kad se uđe u njihova očitovanja svjetonazorka, dakle, njima i dalje idoli osim Broz Tito, dakle, 10. mega ubojica u cijeloj svjetskoj povijesti 20. stoljeća. Franjo Tuđan im je najružniji i najgori i tako dalje. I sve hrvatsko, dakle, ne valja i slično. Dakle, tipična kolonizatorska priča. I opet kad se uđe u njihovi život, dakle, radi se o, možda je to najbolji izraz još iz Jugoslavije, dakle, crvena buržoazija, gdje su djeca najistaknutijih komunista zapravo postali tada crvena buržoazija. Danas su to sluge nekakvog kolonizatorskog kapitalizma. Hrvatska vraljama djeca komunizma. Dosta je toga napisano, međutim, ne može doći do izražaja.
ne živi u hrvatskim institucijama. U Zagrebu slične strukture čini se da malo pomalo preuzimaju i financijsku zagrebačku tu strukturu. Vidi se da Tomašević tu u najmanju ruku se ne snalazi. Jedne ljude imenuje pa ih makne nakon toga. Kune se da Pripuzd neće dobiti posao pa dobije. Pratite tu situaciju. O kojim strukturama se radi? O kome se konkretno radi? I kako se ušlo i u Zagreb? Ajmo najprije da bude jasno svjetonazorke. Dakle, možemo, jel, ili ta platforma, ta platforma je dakle, bratski, jel, bila povezana sa Radničkom frontom, radikalnim obrazovanim intelektualcima orjunaške, a to znači velikosrbijanske orijentacije. Međutim, da bi se mekano ušlo, dakle, vidjeli smo da je u izborima za Zagreb, dakle, lokalnim izborima i tako dalje, da je žrtvovana radnička fronta, koja i dalje sigurno, dakle, idejno i svjetonazorski, dakle, izriče ono što jest možemo. Praktično, kad se uđe u životopise tih ljudi, njihova ranija očitovanja, dakle, djelovanja, jasno je da ona dakle, imaju malo veze sa hrvatstvom i demokracijom u Hrvatskoj. Dakle, i to su nekakve činjenice koje su, dakle, iz njihovih dokumenata proizlaze. Isto tako se uđe u financijere, vidi se dakle, da su to različiti međunarodni interesi, obavještajni koji idu preko civilnog društva. Recimo, Institut za političku ekologiju je najzanimljiviji. Kogod hoće, neka uđe na web stranice pa će vidjeti ko su to financijeri, dakle, od takozvanog civilnog društva, ali i eksplicite, dakle, moćnih država, dakle, koje preko svojih veleposlanstava raznih agencija otvoreno financiraju jednu takvu mrežu, jel, koja služi naravno za kolonizaciju Hrvatske, jer u Hrvatskoj ne postoje ti obrambeni mehanizmi. Ali sve skupa ja bi to najbolje označio, dakle, sa crvenom buržoazijom, jel, dakle, to su sve kad uđete u likove, dakle, potomci, jel, koliko su oni osvješteni, koliko nisu, koliko su indoktrinirani, zapravo žrtve s kojima se manipulira, to je druga priča i moglo bi se u svakog od njih ući pojedinačno. Sad kad su došli na vlast, sad se pokazuje da oni nemaju pet autobusa novih, neovisnih, mladih, pismenih kadrova, nego postaću za starom ekipom koje je SKH ostavio, a kamoli ne SDP. Da, evo, kad se možda najzanimljiviji, naravno da u svakoj zajednici, pa i onoj diktatorskoj, to je opet Koreja najzgodnija kad vidite da njihov čelnik ubija vlastitu tetku, strinu i tako dalje, jesu bili u nekom sukobu interesa, tako i unutar te crvene buržoazije koja je naslijeđena u Hrvatsku, postoje razni interesni sukobi. Međutim, i možemo reći sigurno da su gospodin Vuković, jel, i Samodol koji su bili postavljeni, jel, da upravljaju Zagrebom i imaju određenu tradiciju, dakle, znanja, jel, kako se to radi. Oni su bili vrlo brzo eliminirani od, dakle, jednog čovjeka koji je vrlo zanimljiv. Jel? On ima, čini mi se, 50-ak godina. Jel? Gospodin Bajakić, jel? I kad uđete u njegov životopis... A o kome se radi? Da, dakle, kad uđete u njegov životopis, dakle, on je nakon što je diplomirao, to je, dakle, onoga što objavljuju portali koji su njima poželjni i vjerni, dakle, on se, dakle, ne 92. je diplomirao, naravno da nije sudjelovao u Hrvatskom domovinskom ratu, nego je, dakle, radio u Austrijskoj banci, dakle, pripreman je iza toga, dakle, se pojavljuje u cijelom nizu umreženih privatizacijskih, a to znači pljačkaških koruptivnih poslova u Hrvatskoj, jel, na toj visokoj financijskoj drugoj razini umrežen, očito i određene međunarodne interese, pogotovo kad se radi o financijama, to su uvijek spojene posude u cijelome svijetu. I mi ne možemo prepoznati, dakle, tko je on. Jel? Dakle, on je upravo dio te moćne strukture, dakle, i kad se uđe u njegov oca, on je ključni, dakle, Luka Bajakić, dakle, partizan, naravno. I kad gledamo od 45. do 90. dizao se na razini, dakle, od nekakvog šefa omladinske organizacije do zastupnika u saboru SRH, pa na koncu i zastupnika, jel, dugogodišnjega u skupštini SFRJ, dakle, Jugoslavenskoj skupštini kao hrvatski, odnosno kadar iz Hrvatske. Isto tako, jel, opet po tom obrascu on se pojavljuje kao iznimno moćna osoba u športskom, dakle, komunističkom svijetu, pa jedan od istaknutijih djelatnika paralelno sa ovom političkom moći, dakle, od djelatnika unutar nogometne i druge strukture do univerzijade na Jarunu, pripisujemo da je on ključni čovjek bio što se to izradilo i tako dalje.
Mi koji se sjećamo tog vremena znademo kolika je bila velika sukob koruptivnih skupina vezano za univerzijadu, ne govorimo dalje, dakle u tom jugoslavenskom kaosu. Tako da cijeli niz afera financijskih koje su bile i počele se procesuirati. Ko se još sjeća Slavka Šajbera i te ekipe? Dakle, Luka Bajakić je jedan od moćnika. To je otac. Da. Dakle, Luka Bajakić, otac od ovoga Bajakića, je moćnik koji se pogotovo dizao nakon sloma Hrvatskoga proljeća. Sve o njegove kapitalne funkcije, on je kadar koji je nesmetano prošao Hrvatsko proljeće, a od 45. Odnosno od 42. kad otišao na Partizani, ide ta njegova karijera. Titov sin, Špiljkov sin, da ne uđemo sad u generale Štroka i tako dalje. Dakle, to je jedna vrlo čvrsta protuhrvatska, evo kratko rečeno, u socijalno-nacionalnom smislu struktura koja je već se dobro potkožila prije 90. godine, a ovi kadrovi, tipa njega gospodina Ratka Bajakića, sina Luka Bajakića, koji je 92. diplomirao ekonomiju, ali je odmah zbrinut na visokoj razini u financijskom svijetu u Austriji. I onda se vraća u Hrvatsku i vodi cijeli niz poslova uvezane sa Tedeskim, gdje je ista priča obavještena, budući je otac od Emila Tedeskog, dakle Svetozar Tedeski. On je ključan čovjek sad kod Tomaševića? Bakić, da. Dakle, on je čak uspio, gospodu Samodola, Vukovića, koji su, kadrovi, možemo, osobe od povjerenja, kojima odmah, data uprava. Međutim, došlo je među njima do sukoba, gdje je bez obrazluka ovoga Ratka Bajakića, po iskazu, gospodina Samodola i Vukovića, zaprepašćujući, što govori, o toj jednoj moći koja ima duboke korijene, ali bitno je da su oni protuhrvatski. Na samom smo kraju emisije, vidio se neki mediji povezuju Milorada Pupovca i Bakić. Postoji tu neka poveznica? Da, i to isto. Dakle, javna informacija koju niko nije opovrgao, da su i taj Ratko Bajakić i Dejan Jović, mislim da ne moramo govoriti, postojimo i još jedan gospodin Lukić, posudili Miloradu Pupovcu, ne znam, čini mi se 40, 44, 45 tisuća kuna, koje će im on svakog mjeseca vraćati po 1000 kuna. Da ne govorim da se otvara druga dimenzija što su mediji pisali vezano za Tesla banku i ulogu Bajakića i sličnih likova. Spominje se i u Teslinoj banci. Ali, naravno, to je ta financijska struktura koja participira. Dakle, teško je nabrojati samo kad uđete, kad počnete googlati u kojim sve firmama i koliko je to premreženo proteklih desetljeća i gdje se pojavljuje gospodin Bajakić. Ali on je samo jedan od likova kojeg smo se ovdje dodirnuli. Ali kad bismo ušli u cijelu galeriju likova, to znači na razini državne vlasti i slično, našli bismo na veoma slične sudbine. Dakle, bitno je da su oni socijalno-nacionalno protuhrvatski orijentirani i po toj osnovi su financijski, ideološki i na druge načine umreženi i zapravo koloniziraju Hrvatsku. Isteklo nam je, nažalost, vrijeme. Hvala vam lijepo na ovoj eksplikaciji i analizi i nadamo se boljim vremenima, iako ih sad na vidiku nema. Pa ovo sve zapravo služi tome da bismo se suočili sa stvarnošću, jer naše je pravo, i to smo obranili 1991. godine, da imamo pravo se organizirati i suprotstaviti svemu tome. Tako da ovo se ne treba doživjeti kao... Dakle, moramo vidjeti da je stanje zaista tako. Prije potopa, i to se vrlo lako rješivo samo ako se građani osvijeste i ako imaju prave informacije i ako na sljedećoj seriji izbora budu glas davali onima koji su dokazano, socijalno, nacionalno odgovorni, stručni, i takvih ljudi u Hrvatskoj ima u izobilju. Hvala još jedan put. Hvala vam. Poštovani gledatelji, evo bio je to još jedan Press klub. Mi se vidimo idući četvrtak ponovo u 20 sati. Idući četvrtak moj gost će biti gospodin Tomo Jelić. Vidimo se u četvrtak.